Uređujemo stan u novogradnji. Kao što vidite, već su postavljeni i parketi i određene su sve pozicije izvoda. Vlasnici to ne žele dirati niti mijenjati, tako da ćemo se svem tom prilagoditi. Već na prvu mogu vidjeti da će kuhinja definitivno biti na ovom zidu i bit će otvorena prema ostatku prostora. Kako će to zaista izgledati, tek trebamo u principu sada izmjeriti i nakon toga isprojektirati, pa ćete vidjeti nastavak uređenja. Nakon inicijalnog razgovora s klijentima imamo sljedeće smjernice: skladišni prostor, tamni tonovi i otok. Uzevši u obzir sve želje klijenata, kuhinju ćemo smjestiti na dva zida. Visoki elementi će biti bočno, dok će centralni dio biti na zidu gdje su izvodi kako bi imali što manje grubih radova. Zahvaljujući kvadraturi i rasporedu, ostaće nam mjesta za mali otok koji je također bio na popisu želja. Što se tiče samog izgleda, predložili smo nekoliko varijanti. Jedna od njih imala je kombinaciju tamnih i svjetlih fronti na elementima, što je dobar izbor ako se bojite da će crna zatvoriti prostor. Klijenti su se ipak odlučili za prijedlog u kojem na sve fronte ide crni pet mat, dok će na radnoj ploči biti kompakt u dekoru betona. U visoki element koji montiramo uz bočni zid smjestit ćemo pećnicu u ravnini ruku. Ovo je uvijek dobrodošao izbor jer uvelike olakšava pripremu hrane. Uvijek se trudimo izgled povezati do zadnjeg detalja. Ovdje smo upravo zato odabrali tamnu metalnu obradu okvira za utičnice. U posljednje vrijeme su izuzetno traženi materijali koji su mat i otporni na otiske prstiju, takozvani fingerprint free materijali. Tu bih svakako naglasio pionira i predvodnika tog trenda Phoenix, koji smo vrlo često koristili, iz potpuni mat, otpora na ogrobotine, čak i sa mogućnošću popravka sitnih ogrobotina primjenom topline, takozvani thermohealing. Pa su se pojavili i top mat serija materijala koji imamo i u Unimat bojama, a imamo i Perfect Sense Fillwood koji je i drvni dekor i sinkronizirana duboka drvna pora, a ujedno i mat i otporna na otiske prstiju. Međutim, moramo imati cjenovno malo prihvatljiviju opciju. Tu je naš takozvani PET mat kojeg smo koristili u kuhinji, PET mat, gdje je ta polietilenska folija već primijenjena na MDF ploči kao nosaču, dolazi nam kao gotov proizvod, vrlo lako i brzo ga primijenimo, a također ima većinu navedenih sastava. Otok, iako nije velik, u potpunosti će ispunjavati svoju funkciju, a uz to nudi dodatni skladišni prostor kao i dodatnu radnu površinu. Budući da su klijenti željeli veliki hladnjak, nismo ga skrivali frontama, ali smo ga uskladili bojom. Ova kuhinja samo je još jedan dokaz da su tamne kuhinje apsolutni hit u uređenju interijera. Klijenti se često boje crnih pločastih materijala jer se teže održavaju. No, odaberete li materijal otpora na otiske koji danas zaista ima u ponudi, sigurni ste da će i održavanje biti puno lakše.